Pozdrav svima, ovdje sa vama Eldar, znači idemo sada da snimam treću epizodu Happy Wheels. I sada idemo odmah da krenemo, ovdje skačemo i sada idemo ovdje i ništa to. A znači idemo ovdje, ja mislim da treba da ovdje ide. O ne. Ne. O ne. I ne da ovdje da pobjedimo. I sada idemo odmah epic jump. Ja nam slomio sve. Ček, sad mi ovdje trebam da povidim. Ovdje trebamo odavdje da idemo. Ovdje sam trebala da pobjedim, jer sam već igrala i onda sam pobjedila, znači sada. A nije, to je nešto sigurno napravljeno i zašto to za ovu epizodu. Lajkajte se, subscribe-ujte i da doviđenja.